I ove subote, dragi naši prijatelji, pozdravljamo vas na početku repriznog izdanja emisije Pop Sakroval, emisije o popularnoj duhovnoj glazbi. Dobro nam došli. Nadam se da dobro provodite ovu subotu uz valove našega radija, a nezaobilazno je već to da u ovim popodnevnim satima budemo zajedno uz sadržaje sa duhovne scene. Pa ćemo i danas proći kroz neke od tih sadržaja, a dosta ćemo putovati, pa kažemo kako ćemo za početak ići do grada Vukovara i saznati informacije o nadolazećem Bono Festu 2016. Javit će nam se fra Ivica Jagodić. A onda ćemo isto tako krenuti na put na različite lokacije, govorit ćemo o nominiranim albumima duhovne glazbe u Porinu. Dakle, Porin ima kategoriju najbolji album duhovne glazbe, a tu su nominirana tri albuma, pa ćemo čuti vlasnike tih albuma o tome kako oni promišljaju o nominaciji i o nagradi Porin u kategoriji najboljeg albuma duhovne glazbe. To vas sve nekako čeka u nastavku, ima dosta materijala, pa ćemo mi odmah reći da ostanete uz valove našega radija, a s vama su u realizaciji Jure Vasilj i Dragan Soldo. Jedan kratki džingl, a onda se čujemo u već najavljenim sadržajima. Ugodna subota uz program našega radija. Pratite emisiju Pop Sakroval, emisiju o popularnoj duhovnoj glazbi. Valovima našega radija u emisiji Pop Sakrovale, emisije o popularnoj duhovnoj glazbi, idemo sada do Vukovara. Evo, uskoro će se na pravi način zakotrljati ona priča o Bono Festu, festivalu duhovne glazbe koji se održava u gradu Vukovaru, ali prije samoga festivala, naravno, tu su i oni podaci koje želimo saznati vezano za skladbe koje će biti izvedene na Bono Festu, pa su otvorene i one radionice, točnije radionica Bono Festa koja je glazbena i na kojoj dobivamo one neke nove skladbe, ali tu su izvođači koji šalju svoje skladbe. No više će nam o svemu kazati ravnatelj Bono Festa, fra Ivica Jagodić, koji je sada s nama na izravnoj telefonskoj liniji. Fra Ivica, hvaljen Isus i Marija i dobro nam došli. Hvaljen Isus, mir i dobro iz Vukovara. Kažite nam, evo, kako teku pripreme za Bono Fest ove 2016. Spomenuo sam radionice, ali evo, naravno, i te neke nove skladbe koje će se pojaviti. Evo, drugi mjesec je uvijek onako dosta udarni mjesec, nakon prvog mjeseca kad se mnogi nekako još bude, a evo, drugi mjesec je baš onako razbuđen mjesec kada postavljamo, evo, sve opet na one neke naše prave noge. Tako se, evo, nadamo da ove pripreme koje sada imamo, koje smo održali upravo ovih dana, da će to biti ono što će biti, evo, baš u punom smislu na sam dan održavanja našega festivala. A mi smo ove godine zamislili da će sam festival biti prvi petak u mjesecu svibnju. 3. svibnja je Sveti Filip Jakov, to je dan grada Vukovara i naš dan i samostana i župe, a odmah nakon toga, nakon blagdanskog ozračja ili u blagdanskom ozračju, ćemo onda u petak navečer opet predstaviti nove pjesme koje se sada uvelike rade, spremaju, a sve to ide pod stručnim vodstvom Marije Husar Rimac kao umjetničke ravnateljice. Ono što bih htio naglasiti da nekako još više nas raduje drugi dan Bono Festa koji će biti na središnjem Vukovarskom trgu. Naime, već godinama Hrvatska televizija snima naš festival, a onda kada budu oni zatvorili ono snimanje, kada budemo zapakirali nove pjesme, onda ćemo nekako biti opušteni drugi dan. Nadamo se velikom priljevu mladih koje ćemo provesti kroz Vukovar, iskazujući svjedočanstva naših branitelja, majki i žrtvi. A jednako tako, najviše se možda, evo, radujem večernjem programu koji će biti na središnjem Vukovarskom trgu, jer svi oni koji će doći na sam festival ostaće i drugi dan. I
tu subotu na večer evo zamišljamo onako predstaviti u jednom velikom duhovnom spektaklu, jedan koncert na vanjskom prostoru. To smo prošle godine pokušali i vidjeli smo da su to Vukovarci sa oduševljenjem primili, a ove godine to isto želimo samo još više proširiti, popularizirati, jer vidimo da je to nešto onda što baš onako odjekne među ljudima, da je to, evo, stvara jedno zapravo jedno dobro značenje, a to je ono što mi želimo posjećati s glavom, da se on nekako ukorjenjuje u srcima ljudi, da ljudi mogu vidjeti i mlade koji su raspivani na jednim koncertima i u duhovnom pogledu, ne samo u svjetovnom, koji će možda privlačiti više za nekakav konzumizam ili nešto slično, treći, četvrto, a mi na prvom mjestu želimo imati ono duhovno i ponuditi mladima sasvim nešto novo, možda što nisu navikli niti slušati, niti gledati, a da i zapravo mogu doživljavati, živjeti svoju vjeru evo i na ovakav način. Da, evo spomenuli ste tu jednu, ajmo reći, novinu koja je prošle godine nekako uz ovaj 10. festival koji je bio prošle godine iskočila vani, jel, iskočili ste iz crkve, ajmo tako reći, na trg u Vukovaru. Sada se to nastavlja u ovoj novoj dekadi Bono Festa. Što možemo još očekivati ove godine od Bono Festa? Hoće li biti još nekakvih iznenađenja koje bi mogli očekivati? Pa ono iznenađenje koje će biti, mislim da će biti sa dolaskom mladih iz drugih krajeva. Mi smo naime u jednoj dobroj suradnji organizaciji sa zajednicom, molitvenom zajednicom Srca Isusova. To je ona zajednica koja organizira Kamenita vrata, molitvu Krunice, evo tako nešto se slično započelo i u Vukovaru, moliti utorkom u 8 sati Krunica na središnjem Vukovarskom trgu. To se sastaje doduše jedna manja skupina, ali evo mi smo ustrajni, nas niko ne smeta. Tako da smo evo u tome duhu s njima povezani, a onda će se i oni sami evo organizirati ne samo iz Zagreba nego i drugih hrvatskih gradova i oni će evo autobusima doći do Vukovara na sam festival. Evo nekako stvaramo sada program koji je pred nama, je program gdje će se i oni u dosta dobroj punini nekako naći, jel, tako da ono gledamo i sve vukovarske destinacije, vukovarske žrtve gdje ćemo otići i pomoliti se, jel, a onda evo dati naglasak u večernjim satima na tome duhovnom sadržaju, duhovnim pjesmama. Sjajno, evo malo ovako gledajući informacije vezane za Bono Fest, vidim da je podržan i od Hrvatskog društva skladatelja, dakle i oni su dali jednu potporu, ako sam evo mogao to dobro vidjeti, vi ćete to i potvrditi s jednom novčanom ili donacijom, a čini mi se da je onda doista ovaj festival i prepoznat, jeli? Pa evo, to nas nekako raduje, oni su se nama na neki način javili da postoji ta mogućnost, što smo mi onda stvarno i prihvatili, odnosno da smo ispunili određene obrasce koje su oni tražili i zahtijevali, evo oni su se evo tim onda činom i uključili u naš festival, jer to je evo svima nama na neki način jedna lijepa potpora. Znamo da u organizaciji jednog velikog festivala uvijek ima puno potreba, puno troškova i što god evo dođe, što god uspijemo više i skupiti novca, zasigurno da će onda i sam festival biti kvalitetniji. Dobro, evo mi smo se na neki način dotakli evo Fra Ivica te početne priče oko Bono Festa 2016. Još ćemo se mi susretati u programu našeg radija, govoriti o svemu, ima još vremena, ali evo nekako nam je bilo drago ponovno poći do vas, uvijek nas veseli odlaziti u Vukovar, pa nek smo se susreli ovoga puta, a uskoro ćemo se opet naći pa ćemo pratiti informacije o organiziranju ovogodišnjega Bono Festa. Za sada vam hvala lijepa. Hvala i vama što nas pratite i svako dobro svim vašim slušateljima.
Hvala još jednom, bio je to fra Ivica Jagodić koji je ravnatelj Bono Festa, javio nam se iz Vukovara. Eto, čuli ste neke početne informacije vezane za organizaciju ovogodišnjega Bono Festa, festivala koji se održava u Vukovaru, a ove godine obilježit će svoje 11. izdanje. Evo me i danas tu, na koljenima pred tobom, prijatelju primi me. Želim se vratiti svakim danom spoznaje da samo ti znaš pravi put. Ne znam kuda bez tebe, a želim se vratiti. Pratite emisiju Pop Sacro Val, emisiju o popularnoj duhovnoj glazbi. Pratite program Radio Postaje Mir Međugorje, a u programu našeg radija progovorit ćemo i o nagradi Porin, nagradi koju dodjeljuje Hrvatska diskografija za najbolja glazbena dostignuća, a zanima nas kategorija najbolji album popularne duhovne glazbe. Između ostaloga nominiran je u toj kategoriji i album Uskrs Festa, a više će nam o tom albumu i o evo, svome promišljanju o nominaciji u toj kategoriji kazati Slavko Nedić, koji je umjetnički ravnatelj Uskrs Festa i osoba koja nam može najbolje progovoriti i o svemu. Slavko, hvaljen Isus i Marija i dobro nam došao.
Navijek Isus i Marija, Dragane, hvala ti puno na evo prilici da mogu kazati pozdrav naravno tebi, pozdrav svim slušateljicama i hvala na ovim čestitkama. Evo, prošli tjedan su proglašene nominacije za nagradu Porin, ona kategorija koja i mene i nas, a i vas ovoga najviše zanima, to je kategorija broj 30, najbolji album popularne duhovne glazbe. Album su u stvari na nominacije su dobili tri albuma: Crossing Over Nebojše Buhina, Kamenita vrata Alana Hržice i ovoga cijele ekipe prijatelja okupljenih oko toga. I evo, meni je nesebično drago da je i Uskrs Fest kao naš najstariji festival duhovne glazbe našao se u ta tri albuma koji su osvojili nominacije. Nominacije dobivaju glazbeni producent, dakle u ovom slučaju produkciju Uskrs Festa potpisujemo veličasni Saša Ilić i moja malenkost, premda iskreno rečeno, dakle odmah moram jasno dati do znanja da ta nominacija nije isključivo naša, koji smo naravno na taj Uskrs Fest 2015. uložili poprilično puno i truda i napora da bi on bio u svim mogućim realizacijsko-izvedbenim segmentima na visini. Dakle, to priznanje i ta nominacija ide svim izvođačima Uskrs Festa koji su uistinu evo dali, pokušali dati svoj doprinos ovoga cijeloj toj priči slavljenja gospodina pjesmom. Da. Inače, evo samo još kratko da mi prokomentiraš koliko je evo doprinijela i ova kategorija koja je uvrštena u Porin za popularizaciju popularne duhovne glazbe u Hrvata. Pa u stvari ova nominacija za Porina znači jako puno za duhovnu glazbu općenito, jer se radi o jednom, naime, to je dokaz da hrvatska glazba hrvatsku duhovnu glazbu, posebice dakle u popularnu duhovnu glazbu, tretira jednako. Dakle, svi albumi duhovne glazbe imaju jednaki tretman kao i albumi hip-hop, kao albumi rock glazbe, kao albumi zabavne glazbe. Dakle, postavile su neko vrijeme čak i dvije kategorije, najbolji album božićni i najbolji album popularne duhovne glazbe, što znači da ta nagrada u svakom slučaju je priznanje. To posebice dobro dođe za ostale radio postaje, naime da i oni barem na ovaj način steknu pozornost da postoji jedna scena o kojoj oni istina ne znaju baš tako puno, ali evo prilika, jer naime svi glasači imaju mogućnost poslušati sve te pjesme sa svih albuma, tako da smatram da za samu hrvatsku duhovnu glazbu, koja je istina postojala i prije Porina, ali ipak taj Porin u tom prezentacijskom smislu mislim da znači puno. Evo, barem meni osobno, ja sam i bio nominiran i osvojitelj sam Porina. Ja uvijek s ponosom ističem da sam za svoj album Čovjek i Bog iz Nazareta dobio Porina. Neki ga omalovažavaju, ali ja smatram da to za nas glazbenike općenito, a posebice glazbenike duhovne glazbe, ipak treba i znači puno. Slavko, hvala ti lijepa na ovome razgovoru, želim ti svako dobro i evo čekat ćemo rezultate ovogodišnjega Porina. Ja se nadam, u svakom slučaju, bez obzira koji od ovih albuma dobije, otići će u prave ruke. Hvala ti još jednom. Bio je to Slavko Nedić, umjetnički ravnatelj Uskrs Festa. Hey! Hey.
ego sum resurrectio et vita, qui credit in me etiam si mortus fuerit vivet. Ego sum resurrectio et vita, qui credit in me etiam si mortus fuerit vivet. Iisus nie mrtavo ne živ, Nastavljamo dalje govor o nominiranima u kategoriji najboljeg albuma popularne duhovne glazbe, a nominiran je i album naziva Kamenita vrata, a voditelj čitavog tog glazbenog projekta albuma Kamenita vrata je Alan Hržica, koji je sada s nama na izravnoj telefonskoj liniji. Alane, hvala Isusi Marije i dobro nam došao. Uvijek je Dragane, evo i tebi i pozdrav svim slušateljima Radio Mira u Međugorju. Je li bilo iznenađenje kada si vidio da je album ušao u tu kategoriju nominiranih? Pa je, iskreno, opće, znači nigdje u nikakvoj primisli nisam imao da bi bili nominirani za Porina, ali evo, očito je to struka prepoznala i da su nas nominirali, jako smo sretni, jer evo, prvi album jedne molitvene zajednice pa nominacija za Porina, to je stvarno veliki uspjeh. Što evo, očekuješ nekako? Imaš u sebi nekakav odnos prema toj nominaciji i mogućem dobivanju Porina u toj kategoriji? Pa evo, nama je najbitnije zapravo da smo evo, prepoznati od struke, od glazbenog medija i da jednostavno da će svaki naš dani rad biti promatran očito pažljivo, što evo iznenadilo nas je to i zaista smo sretni što nas potiče na još bolji rad, na još bolje albume i da nastavimo evo ga na ovaj način raditi ono u suradnji sa vrhunskim glazbenicima i da pristupamo tome što profesionalnije i što bolje možemo. Hoćemo li samo podsjetiti slušatelje evo na taj album, u biti što ga čini, što je okosnica tog albuma? Riječ je o live albumu, je li tako? Kada je snimljen i kada je objavljen? Tako je, to je riječ o live albumu, znači pjesme koje su nas doticale kroz naše nekako služenje Bogu, evangelizacija, tu su pjesme poznatih autora Dragutina Hrastovića i Luke Balvana i čak imamo i neke obrade stranih pjesama, znači nešto što je nas doticalo, mi smo dali producentu Anti Geli koji je napravio vrhunske aranžmane, svjetske aranžmane i pjevali su glazbenici Marija Ivana Husar, Nina Badrić, Sestre Palić, Stjepan Lah, Petra Antolić, Moja Malenkost i mnogi drugi. Evo, tako da ono, mislim, imamo album koji je bio uživo sviran prije skoro pa 2 godine na koncertu na Kamenitim vratima, je bilo jako puno ljudi okupljenih i to je snimka tog te večere. Da, što misliš inače o ovoj kategoriji na Porinu, najbolji album popularne duhovne glazbe i koliko je evo bitno da se tako nešto nalazi u dodjeli te ili glazbene, hrvatske glazbene nagrade najveće? Pa mislim da je to jako važno i imali smo veliku borbu nedavno, mislim da je to bilo čak prošle godine, koliko se sjećam, jer su jednostavno smatrali da možda mi nije to najbolje da duhovna glazba bude u toj nominaciji. To bi napravili jedan veliki propust, jednu veliku, evo, zaista ne znam kome to uopće palo na pamet da moram tako to reći, zato što u svim svjetskim zemljama duhovna glazba itekako ima svoje mjesto u davanju i priznavanju najveće nagrade glazbenih, znači to potiče glazbenike da rade vrhunsku produkciju, da pišu lijepe pjesme, da se uključuju mnogobrojni vrsni glazbenici. Na taj način smo
zakinuli jedan veliki sektor glazbe u Hrvatskoj. Jer evo, kao što znamo, duhovna glazba premašuje čak u nekakvim slušanjima i gledanjima na YouTube-u mnoge, mnoge srednjake. Dakle, to ne bi bilo pravedno i mislim da je to opet jedna ono, duhovna bitka koja stalno ih imamo otvorene na svim područjima i evo, uspjeli smo se izboriti za to. I nama je to poticaj kao glazbenicima, kao ljudima koji čak i su i prisutni u estradi, da nastavimo raditi kvalitetnu glazbu, što kvalitetniju glazbu koja može evo, ići sa svim nosačima zvuka popularne svjetovne glazbe. Ideš li na dodjelu Porina dolje u Split? Pa evo, ako mi to posao i vrijeme dopusti, svakako ću otići dole i ja se nadam da hoću i da ću sve napraviti da budem dolje u Splitu i evo na taj način da se i pokažemo i da pričamo o toj našoj lijepoj duhovnoj glazbi. Alane, hvala ti lijepa na razgovoru, evo meni samo ostaje onda reći da ćemo i mi čekati rezultate. Koji god album dobije u ovoj kategoriji Porina, bit će nam velika radost, ali evo želimo naravno i kroz razgovore sa ovim nominiranim, kao i sa tobom, istaknuti ipak one primjere koji su prepoznati kao jako kvalitetni u ovogodišnjim nominacijama za Porin. Hvala ti lijepa. Hvala puno i vama i veliki pozdrav dole Međugorje iz Zagreba. Hvala još jednom. Može, Boži blagoslov. Hvala lijepa, pozdrav, bog. Bio je to Alan Hržica. Govorili smo o albumu Kamenita vrata koji je nominiran u kategoriji najboljeg albuma popularne duhovne glazbe na ovogodišnjem Porinu. Ponekad si sjaj u kapi kiše, a ponekad si slab iz kapi te. Ponekad si osmijeh i ništa više, ponekad si radost zemlje sve. Ponekad si u mom oku suza, ponekad u boli jačaš me. I bez tebe sam dijete koje luta, budi moje svjetlo, vodi me. Gospodine, Gospodine, tvojoj riječi nisam vjerna, svojim grijehom za križ vežem te. Gospodine, Gospodine, tvoje ljubavi sam žedna, u tebi je spas, tebi svoje srce. Ponekad si radost, ti si moja radost.
U našoj emisiji o popularnoj duhovnoj glazbi govorimo o nominiranima u kategoriji najboljeg albuma popularne duhovne glazbe ove godine na Porinu. Rekao sam da će u mjesecu ožujku biti održana službena dodjela Porina, pa ćemo vidjeti koji će od albuma koji su nominirani biti i nagrađen, ali drago nam je evo progovoriti sa onima koji su nominirani. S nama će u idućim minutama biti Nebojša Buhin, koji je tu nominiran zajedno sa albumom Crossing Over, a nakladnik albuma je Laudato. Čućemo Nebojšu i kakva su njegova promišljanja o ovoj nominaciji, ali malo i o albumu koji je nominiran. Nebojša, prije svega lijepi pozdrav i dobrodošli u program Radio Postaje Mir Međugorje. Pozdrav vama i svim vašim slušateljima iz Bjelovara. Kažite nam, jeste li evo očekivali ovu nominaciju? Laudato je nakladnik, pretpostavljam da je Laudato nekako išao više sa tom inicijativom da bude nominiran jedan od albuma koji oni objave. Pa istina, ne mogu reći da sam bio ovoga baš sigurno da će biti u ovoj kategoriji. Mislim da se još nije desilo da u ovoj kategoriji ima album na engleskom jeziku, da je nominiran, dakle, za duhovnu glazbu. Ali evo, moramo vaše slušatelje malo upoznati s tim, dakle, to je jedan specifičan album. Meni je drago, na kraju, najviše zbog njih, jer stvarno su mi pomogli oko toga i prepoznali su tu jednu priču. Dakle, radi se o priči, to je možda malo drugačiji album od duhovnih albuma ili duhovne glazbe koju vi slušate ili koji ljudi slušaju ili koji su uobičavaju slušati. Dakle, radi se na engleskom albumu. To je, dakle, album koji je tekstove pisao moj pokojni brat, koji je preminuo prije 4 godine. Dakle, on je bio tajnik Hrvatske glazbene unije. Dakle, bio je stvarno zaljubljenik u glazbu i znao je puno izvođača i stalno mi je pomagao, tako da su ga prilično ljudi voljeli. I onda on je pisao tekstove, dakle, na engleskom, a sve do kraja života. Ja sam već, dakle, bio objavljen jedan mali tribut album tome, dakle, sa njegovim tekstovima, ali ja sam to htio napraviti na neki svoj način. I onda pala mi na pamet ideja da to nekako napravimo, pošto je ta glazba ipak rock, pop, pomalo blues glazba, malo i jazz, evo tako nešto. Htio sam, dakle, napraviti nešto stvarno da se ne vidi da je uopće rađeno ovdje. Te sam se onda uspio spojiti sa američkim pjevačem i pastorom Landonom Sperlom iz Virginije, koji je otpjevao tih 8 pjesama. Dakle, taj album je malo, dakle, specifičan po tome, dakle, što je na engleskom, muzika je blues, rock, pop, ali ima nekakvu lijepu poruku koju mi je zapravo Landon uspio pomoći da ona tako i zazvuči, a to sam bez njega ne bi ni mogao. Dakle, on je nadopunio tekstove koje je Dražen pisao i do kraja svog života. I tako su te pjesme zapravo dobile tu jednu dimenziju koju ja sam ne bi mogao dobiti. Dakle, ja, ono što ja radim, to su instrumentalni album, instrumentalna glazba za koje sam dobio 2 Porina. A ovo je, dakle, bio nekakav odmak iza mene, Crossing Over. Dakle, Crossing Over je naslov simboličan, ono, u više smjerova. Dakle, za mene je to bio neki prelazak, nešto što još nisam radio. Onda ti tekstovi su, to progovaraju o životu, smrti, o tome šta nas čeka na drugoj strani. Dakle, to je nekakav Crossing Over. Crossing Over je i što pjevač iz Amerike, dakle, sudjeluje, ono, u tome. Dakle, sve nekako se to sklupilo i evo, Laudato je to prepoznao, znao sam ih od prije, često smo surađivali na Uskrs festu ili na takvim nekim manifestacijama, jednostavno sam im odnio taj materijal, njima se dopala ta cijela priča i evo, uspio ući u nominaciju. Bilo bi mi žao da nije, jer je stvarno puno truda uloženo u njega, ali evo, drago mi je da je. Evo. Da, sjajno, evo, lijepo je čuti čitavu tu priču oko nastanka samog albuma, ali evo i na neki način te same realizacije koja je bila. Valja spomenuti da je producent Nikša Bratoš. A Nikša Bratoš je i moj poznanik, on je također bio i prijatelj mog brata, a već smo i surađivali, dakle, na 2 moja instrumentalna albuma, bio isto producent, tako da, a to je današnja tehnologija tako da većinu stvari možete napraviti u svom kućnom studiju, ali opet na kraju vam treba stvarno netko ko će to dovesti do nekakve, ono, stvarno odlične razine. Ja njega dugo poznajem, uvijek mi izađe u susret, evo, jednostavno sam odnio materijal, njemu je to opet bilo nešto novo, nekakav izazov, dakle, sa američkim pjevačem, a evo, najljepše je zapravo bilo kad su Apostoli Mira, dakle, duhovni sastav naš, kad su došli pjevati u njegov studio, pjevati pjesmu Wake Up in the Morning, to je bilo interesantno i njemu, a naročito njima, pošto su oni njega uglavnom gledali na televizijskim šovima negdje, tako da je to njima bilo upoznavanje celebritija, tako da je to bilo jako simpatično i drago, uglavnom svi ste htjeli klikati s njim, on je
onako prilično markantan muškarac, tako da je to bilo puno smijeha i svega. Njima je to bilo kao da sam im platio put na Mars, ono što smo otišli ovdje snimati u studio kod Nikše Bratića. Tada je to bilo sve jedno jako, jako lijepo iskustvo. Rekli ste da ste već dobili dva Porina, priželjkujete li i ove godine Porina za Crossing Over? Pa najviše zbog izdavača Laudato. Evo, dakle, ja se ne smatram, dakle, stvarno izvođačem duhovne glazbe. Dakle, postoje ljudi koji se bave duhovnom glazbom, kako bih rekao, cijeli život. Dakle, ja, moj primarni nakav žanr je instrumentalna glazba, jazz glazba, rock, blues. Mada duhovnu glazbu volim i pratim i često sam, dakle, svirao, dakle, na Uskrs festovima, dakle, i snimao za razni izvođači iz Apostole Mira. Dakle, to je tu negdje, to je negdje tinjalo, a ovaj album se tako sklopio da zapravo ispliva i nekako ispliva baš u toj kategoriji. Nisam mislio da će biti ovdje jer Laudato imao, čini mi se, još 2-3 izdanja baš u prijedlozima za nominaciju, mislim da je bio i Bono Fest i još nešto. Tako da sam se iznenadio, evo, ugodno kažem, pošto je album na engleskom, to je takva priča, dakle, možda malo neuobičajena, ali opet vani je to dosta normalno. Dakle, ja dolazim iz nekog pop rock svijeta, dakle, vani je sasvim normalno da Bob Dylan napravi jedan album duhovne glazbe koji ima nekakav duhovni prizvuk, da. Dakle, ne moramo biti eksplicitno, dakle, da govori ili da se zove tako, ali ti prepoznaš da u njemu ima nešto. Dakle, evo, mislim da je to takav album i ovaj. Evo, nadam se da mi neće kolege svi drugi koji su se trudili, vjerujem da su ti albumi fantastični, ali nažalost nominacija mora biti samo za troje, tako da drago mi je zbog Laudata, pa evo, vidjet ćemo šta će biti u Božjim rukama. Hvala vam lijepa, Nebojša, što ste nam bili gost u emisiji, što smo imali prilike s vama porazgovarati. Naravno, svirat ćemo ove skladbe koje se nalaze na albumu Crossing Over u programu našega radija. Vi ste spomenuli malo prije Apostole Mira, a upravo su nam oni nekako dragi, isto kao što su dragi i vama, pa smo odlučili pustiti ovu pjesmu Wake Up This Morning, koju izvode i Apostole Mira zajedno s vama, pa ćemo nju čuti u nastavku, a do novoga susreta vama želim svako dobro, puno dobra i uspjeha u vašem radu. Ništa, hvala vama, evo, bez Apostola Mira to stvarno ne bi bilo to i dakle mi je drago da su bili gore. Hvala vama puno. Hvala još jednom, bio je to Nebojša Buhin koji nam je govorio o albumu Crossing Over koji je nominiran u kategoriji najboljeg albuma popularne duhovne glazbe na ovogodišnjem Porinu. Čekat ćemo 17. ožujka dodjelu nagrade Porin i vidjeti hoće li ovaj album dobiti upravo tu statuu u kategoriji najboljeg albuma popularne duhovne glazbe. Wake Up This Morning u nastavku. Oh, it takes a lot of pain, and it takes a lot of pills. I'm afraid to go to sleep. I'm afraid to close my eyes, and it takes a lot of blood. Oh, it flows right from my veins. Oh, I feel it. Now I know what blues is all about. Will I wake up in the morning and see a rising sun? Oh, my friends, I think they'll stay and they will play. Wake up in the morning and see the rising sun. All my friends, I think they'll stay and play blues for me. Thank you.
I evo čuli ste jednu od pjesama koja je također na albumu koji je nominiran za nagradu Porin ove godine i to u kategoriji najboljeg albuma duhovne glazbe. Eto, govorili smo o tim albumima koji su nominirani, malo smo prije toga bili i u Vukovaru, govorili o nadolazećem Bono Festu 2016. Sve smo to utkali u ovo reprizno izdanje emisije Pop Sakroval, emisije o popularnoj duhovnoj glazbi. Nećemo zaboraviti napomenuti da ćemo opet s vama biti zajedno za 7 dana u isto vrijeme na istim radijskim frekvencijama, ali isto tako malo je prije, već u srijedu na večer od 20 sati i 30 minuta. S vama su u ovome repriznom izdanju bili u realizaciji Jure Vasilj i Dragan Soldo, a vi ostanite i dalje ove subote uz naše radijske frekvencije. U 15 sati stižu nove vijesti. Mir vam i dobro. Čuvaj me kada me povrijede, odkupi me kada me osude. Budi tu kada me ostave, spasi me kad snove mi unište. Trebam te kad me zaborave, zaštiti me. Dođi, slaba sam bez tebe. Vjerujem da si uvijek uz mene. Vjerujem da me ljubiš, Isuse. I kada lutam, kad se u tami izgubim, ti me pred krizom.